jednostavno ja živim ovdje 7 km dalje od Esteborskog već 6-7 godina, selo se zove Kupić Dol, Balija Brijeg. Moj menadžer je inače Ljubo Šeperić koji je sve skupa ovo i organizirao. Na poziv njegovog su došli svi izvođači. Podržavam tu humanitarnu akciju, pogotovo kad je glazba u pitanju. Mislim da je rijedak primjer uopće u Hrvatskoj da ima glazbeni vrtić. Ja sam, kad sam bio mali, ja sam išao u glazbenu školu, ali nije bilo vrtića. Tako da, mislim da je Jaska jedna od, možda u Zagrebu, jedini grad u Hrvata koji ima glazbeni, koja će imati danas sutra glazbeni vrtić za djecu, to je strašno pohvalno. Naravno da mi je drago podržati takvu akciju u svom gradu, u gradu Jastrebarskom. Ideja za glazbenim vrtićem je odlična. Naravno da nije bilo sumnje, evo i Begini su krenuli iz Jastrebarskog, kao i mnogo naravno bendova i poznatih glazbenika. Tako da naravno kad je neka takva situacija u pitanju, kad se može pomoći, pogotovo onima kojima je to najpotrebnije i našim najmlađima, mi se uključimo akciju. Pa evo, mi smo izuzetno me drago što može biti dio te humanitarne priče. Evo naš menadžer Ljubo Šeperić, preko kojeg zapravo to sve, cijela priča ide. Tako stvarno smo, stvarno nam je drago zbog toga i drago nam je što se to zapravo rešava baš u Jastrebu. Pa se nikad ne znam, možda jednog dana i nove barabe izađu iz glazbenih vrtića. Odlična stvar.